Nisu ništa rekli o pjevanju, kažu, evo, još jedan predsjednik koji je propjevao. Još jedan predsjednik koji je propjevao. Da ste rekli još jedan predsjednik pedofil, pitao bi s koji je to bio radio. Ali mislim, pjeva. Pjeva, nije to zahtjevna pjesma. To je pjesma za urlanje. Ali je naša, mislim, dalmatinska. I nije samo dalmatinska. Pratit ćemo 50. rođendan. Tamo. To je moja krv. Bolje da se pjeva. Molim, bolje da se pjeva, da. Bilo je dosta i bilo je Hajdukovih profesionalnih nogometaša bivših. Sviraju gitaru i harmoniku ko akademski glazbenici, fakat. Ostao sam zapanjen. Bolje da se pjeva nego da se zijeva. I pisme naše su bila sve.